Nakon što su započeli radovi na izgradnji vodno-komunalne infrastrukture u okviru projekta poboljšanje vodno-komunalne infrastrukture aglomeracija Petrinja, čija je ukupna vrijednost veća od 431 milijuna kuna, u Petrinji je potpisan i ugovor o nabavi usluge informiranja, jačanja vidljivosti i osnaživanja kapaciteta u provedbi tog projekta. Sve ono što se radi i što moramo napraviti je nešto što mora biti vidljivo. Sam potpis ovog ugovora se zove vidljivost projekata, znači projekata koji su financirani i od Europske unije u velikoj količini, možemo reći sa 71%, 12,5% Hrvatske vode, 12,5% imamo Vladu Republike Hrvatske, to je Republiku Hrvatsku, i neki 4% grada Petrinje. Projekt traje 2,5 godine i vjerujem da u te 2,5 godine ćemo i s vama kao predstavnicima medija, jer to je naš posao, stvarno dobro surađivati i raditi na tome da građani Petrinje i zapravo čitave aglomeracije budu, kao što je gradonačelnik rekao, jako dobro upoznati sa projektom, što se na njemu točno radi, jer zapravo na kraju priče oni su ti kojima će projekt ostati. Znači oni su korisnici, oni moraju znati na što je ovaj dio novca koji je nešto manji od europskog, ali to nije nimalo manje značajno, potrošen, znači projekt se radi njima na dobrobit. Prijavitelj ovog za Petrinju iznimno značajnog projekta je Privreda Petrinja DOO za javnu vodoopskrbu i odvodnju, a provodi se u partnerstvu s gradom Petrinja, na čijem administrativnom području se projekt provodi. Ovo je treći ugovor koji mi potpisujemo iz ovog EU projekta. Ostalo su nam još dva ugovora, to je oprema i to je pročistač koji su u fazi, znači javne nabave. Podsjetimo, projekt će se sufinancirati s gotovo 245 milijuna kuna bespovratnih sredstava iz fondova Europske unije. Realizacijom ovog vodno-gospodarskog projekta rekonstruirat će se stari dio postojećeg javnog sustava vodoopskrbe, te rekonstruirati i dograditi postojeći javni sustav odvodnje. Da bi to napravili i da bi kao jedan veliki projekat trebao i bio transparentan, mora imati i ovaj ugovor, a to je ugovor o vidljivosti projekta, u kojem se mora pratiti, neću reći svaka stopa, ali to je nešto što se nadzire kroz medije i da sve ono što se mora ljude informirati i znati kako se troši europski novac i naš zajednički novac kroz one elemente, a možemo i reći i pozicije u našem gradu, gdje imamo 26 lokacijskih građevinskih dozvola, što znači da svuda u našem gradu se bude nešto dešavalo. Ako se nešto dešava, ljudi moraju biti i informirani, moraju jednostavno znati o čemu se radi. Ostvarenjem projekta smanjit će se gubici u vodoopskrbi sa 60 na 30%, te će se dobiti 80 km kanalizacijske i 60 km nove vodovodne mreže. Također, izgradit će se i uređaj za pročišćavanje otpadnih voda Petrinje zajedno s pristupnim cestama. Projektom će se osigurati poboljšanje sustava vodoopskrbe i odvodnje za oko 20.000 stanovnika Petrinje i okolice. Bitno je da na kraju čitave priče 2,5 godine građani stvarno znaju u što je njihov novac uložen i da vide tu korist koja je zapravo nastala nakon projekta, to je kvalitetnija vodoopskrba, kvalitetnija odvodnja, sve vezano oko toga. Tu manje više će biti jedna dobra, po meni, sinergija, medijska sinergija koja će biti dobra spona informacije prema onima koji to moraju znati, a to su građani grada Petrinje koji učestvuju također u svemu onome što danas radimo. Predviđeno trajanje provedbe projekta je do 31. prosinca 2018. nakon čega će stanovnici s područja aglomeracije Petrinje dobiti isporuku dovoljnih količina pitke vode, odgovarajuće kvalitete te sustav odvodnje i pročišćavanja otpadnih voda, čime će biti poboljšani uvjeti života.